Evo sa nama i Mateja Kopić na osmoj Šokačkoj kraljici iz Čepinski Martinaca u narodnoj nošnji od Ivana Sebauera. Ovo je narodna nošnja odakle? Iz Semeljaca. Iz Semeljaca. Kojom prigodom su se oblačile? Pa znači ova nošnja se nosila uglavnom na vjenčanjima. To su znači vjenčanja koja su se odvijala u kasno proljeće ili jesen. Evo, ti se pripremaš skoro za udaju? Pa da, evo, krećemo polako. Znači, danas sam se obukla u tu narodnu nošnju i predstavljam ju na toj Slavonskoj kraljici kao mladenka. Evo, prvi puta si je općenito na reviji ili si već sudjelovala na nekim revijama narodne nošnje? Prvi puta. I kako se osjećaš? Pa malo me hvata trema kad treba znači izaći tamo pred toliku publiku, kamere i sve to, ali za sad je sve u redu. Nadam se da će tako i završiti. Ali. Evo, puno sreće, Mateja, na večerašnjem izboru i hvala ti lijepo. Hvala vama. Nova Šokačka kraljica, Mateja Kopić iz Čepinski Martinaca u narodnoj nošnji. Iz Semeljaca. Evo, još jedan puta, kako se osjećaš kao nova Šokačka kraljica? Pa iskreno nisam se stvarno nadala da ću to biti ja. Ono, mislim, cure su sve bile divne, ono, i bilo je nošnje koje su bile bogatije čak od moje. I evo, ono, sva sam iznenađena, još ono ne mogu vjerovati da sam to zapravo ja. Evo, što, da li ćeš ići od sada na češće na ove malo revije? Pa, razmislit ću, nije to toliko loše, ali je dosta naporno, ono i sve, a ovo je bilo jedno lijepo iskustvo, tako da mogla bi uskoro ponoviti, evo. Hvala lijepo, Mateja. Hvala vama.